Jedno od iznenađenja proteklih lokalnih izbora svakako je bio rezultat kandidacijske liste grupe birača Ivice Roka, koja je osvojila dva mjesta u gradskom vijeću. Ivan Cetinić u klupi je već dvije godine, no do danas on i kolega Roko nisu predali niti jedan amandman. Te amandmani, ako pratite pozorno, naravno vidjet ćete da su manje više, ne manje više, nego su skoro svi odbijeni. Možda su dva prošla i osim zadnji put SDP predložio neke stvari, pa je gradonačelnik rekao ako će ih podržati oni da će ih podržati. Iz SDP-a često daju amandmane na gradske odluke i proračun, stoga ove tvrdnje nisu dočekali s odobravanjem. Gledajte, amandmani su u biti jedini alat mimo općenito govornice gdje oporba može davati svoje mišljenja i svoje prijedloge, konkretne prijedloge, tako da onda u smislu ako amandmani nisu bitni, onda iskreno stvarno ne znam čemu uopće oporba. Onda bi trebali samo ostaviti u gradskom vijeću vlast. SDP-ovu gradsku vijećnicu naljutilo i to što je Cetinić rekao kako se amandmanima, ako i budu usvojeni, može utjecati tek na sitne stvari. Ali sitnica, ja ne smatram da je sitnica ako ćete vi pomoći nekoj obitelji koja nije mogla dobiti dijete da se medicinski potpomognutom oplodnjom ti postanu roditelji i dobiju najveće blago na svijetu. Tako da ja ne smatram da je to nekakva sitnica ili nebitno. Mislim da nije bio upoznat uopće s našim amandmanima jer sam vidjela u vašoj emisiji da čak nije znao ni da je od 6 amandmana 5 krenulo u provedbu. Znači još se 6 čeka, a to je povećanje iznosa za dar za novorođeno dijete. Jasno da se oporbeni amandmani često odbijaju, osim ako ste dovoljno spretni i lukavi, dodala je Bonačić-Obradović. Na istom tragu i Petra Marčinko i Srđe Grad, upravo stranka koju pripada, često predlaže izmjene odluka i tvrde kako je upravo to jedna od njihovih zadaća kao gradskih vijećnika. Mi smo zaista dosta amandmana ispisali i vrlo nam je jasno da za neke od njih, koliko god bili kvalitetni ili pravno utemeljeni, uvijek postoji ta politička volja koja odlučuje hoće li on proći ili ne, bez obzira je li to na dobrobit građana grada Dubrovnika. Marčinko dodaje kako je šteta što vladajući ne surađuju dovoljno s gradskim vijećnicima kao što su to u početku obećali. Ova izjava kolege Cetinića pokazuje eto, u njegovim riječima da to zaista tako ne funkcionira, što je nažalost po meni na neki način jedan pad demokracije, jer nismo ovdje da se na neki način kontinuirano izmoravamo sa politikanstvom i politiziranjem svake situacije, nego kažem da brinemo o dobrobiti grada Dubrovnika. Vijećnik Cetinić u emisiji je rekao kako je za njega i kolegu Roka efikasniji način djelovanja kad se sastanu s gradonačelnikom i iznesu mu pojedine probleme. Iz SDP-a i Srđe Grad smatraju da treba u svemu biti maksimalno transparentan. Mi smo razmišljali o sastancima s gradonačelnikom, ali izbjegavamo tu praksu jer volimo u principu da se sve, ne da se nešto događa u nečijem uredu. To smo imali kroz dva mandata bivšeg gradonačelnika. Stvari su se rješavali u uredu gradonačelnika, one se ne smiju na taj način rješavati. Uvijek sam mišljenja da to ide naravno javno i da se amandmani predlože, znači za govornicom. Ono što ću ja uvijek otići prije amandmana se ići savjetovati sa pročelnikom za financije, čisto da se provjeri da li su amandmani tehnički ispravni. Cetinić je u emisiji rekao i kako se ni nakon dvije godine u gradskom vijeću ne osjeća kao političar, a usput je otkrio i kako će lista Ivice Roka i na sljedeće izbore. Emisiju u cijelosti možete pogledati na našem YouTube kanalu.